ma treba ovako malo dalje staviti i za one koji vole čuti i za one koji su nestrpljivi pa će im vrijeme malo prije proći. Dolazi nam jedna pjesma koju svi znamo, ali bit će vrlo posebno jer je izvodi, kao što vidite, orkestar učenika 4. i 5. razreda, a naši četvrtaši imaju danas veliku premijeru. Da, oni prvi put sviraju u školskom orkestru i izvrsni su, već znaju gdje ostavljaju instrumenta, lako ga nalaze po školi. Nismo danas ujutro mogli naći flautu, pa ćete primijetiti imamo li danas flautu ili ne u orkestru, na primjer. Ponekad i neki učenik zaboravi isto da je tada ona scena. Svaka učiteljica ima barem 2-3 flaute u torbi za svaki slučaj. Tako da je ovo naše putovanje dok se naš koncert pripremao jedna velika avantura. I sigurna sam da ćemo mi, zajedno sa njima i svima onima tamo u čekaonici, biti nakon ovoga ne samo ponosni, nego i mrvicu bolji i sretni nego što smo bili dok smo stvarali, iako smo zaista stvarajući svakim danom postajali sve sretni i sve nestrpljivi. Jedno smo vas čekali da dođete i sigurna sam da ćete i vi nakon ovog koncerta na odlasku meni namignuti i reći bila si u pravu. Meni je žao što ne možete biti u samom procesu stvaranja, jer je to ono najčarobnije. Možda jednom osmislimo je takav koncept, ali onda ćete i vi morati pjevati da znate kako je njima napraviti. Evo, naša sljedeća točka je Veselje ti navješćuje. Slobodno malo zapjevajte uz njih, ali sada ne slobodno, nego morate im jako zapjevati.